Ovo je nedvojbeno bio mjesec naših paraolimpijaca. Puno uspjeha, puno dočeka, zahvala. Pa krenimo kronološkim redom. Nakon što je na svjetskom prvenstvu u biciklizmu za osobe sa invaliditetom 19. ovog mjeseca u Kanadi osvojio srebrno odličje u utrci na kronometar. Tri dana poslije, Mario Alilović, član biciklističkog kluba Sokol Cestorad iz Vinkovaca, ponovio isti rezultat i na cestovnoj utrci na 22 km i 800 metara. Ovim rezultatom Mario Alilović, podsjećamo, ponovio je uspjeh s prošlogodišnjeg svjetskog prvenstva u Italiji. U Kanadi je bilo 40 zemalja sa 344 sportaša, dakle najviše do sada. Svake godine se razina kvalitete podiže, ali evo kažem, Mario, svojim radom uspio zadržati srebro, a nadam se iduće godine na stazi koja će nama Slavoncima malo više odgovarati. Naime, ove godine je staza bila izuzetno teška, izuzetno brdovita. Čak su i organizatori rekli da je malo preteška za neke kategorije poput Mariove tricikla ili poput handibajka. Dakle, na takvoj stazi Mario je uspio polučiti dobar rezultat. A nadam se da iduće godine možemo i do samog svjetskog vrha, sljedeće godine svjetskog prvenstva u Danskoj. A od 22. do 25. ovog mjeseca u Češkoj je održano svjetsko juniorsko prvenstvo za atletičare s amputacijama, niskim rastom i u kolicima. Na ovogodišnjem prvenstvu nastupilo je 250 sportaša iz 23 zemlje. Među njima je bio i naš Deni Černi, član atletskog kluba za osobe sa invaliditetom iz Grubišnog polja. Mirnes Omerhođić, član atletskog kluba paraplegičara Lanterna iz Kraljevice, te Ivan Ćosić, član atletskog kluba osoba sa invaliditetom Agram iz Zagreba. Nakon dva zlata u disku i koplju, naš junak Deni Černi je u svojoj kategoriji tjelesnog oštećenja osvojio u kugli srebro. Mirnes Omerhođić u disku osvojio je pak broncu. U koplju naš Ivan Ćosić zauzeo je nezahvalno četvrto mjesto. Pa evo, prije odlaska smo mnogo trenirali i bila nam je i namjera da srušimo svjetski rekord u disku, to smo i napravili. I još ove medalje smo osvojili i želio bih sve vas pozdraviti i nadam se da ćemo i u buduće tako biti dobri i osvojiti i nadam se kvalifikaciji za London 2012. Hrvatska plivačka reprezentacija je na svjetskom prvenstvu u plivanju za osobe sa invaliditetom u nizozemskom Eindhovenu osvojila ukupno 6 medalja, 2 zlata, 2 srebra i 2 bronce. Plivačima je u VIP salonu zrakoplovne luke Zagreb priređen svečani doček na kojem je prisustvovala i hrvatska premijerka Jadranka Kosor, ministar znanosti, obrazovanja i športa Radovan Fuchs, gradonačelnik grada Zagreba Milan Bandić, te izaslanstva Hrvatskog sabora, te Hrvatskog olimpijskog odbora. Jedan od junaka prvenstva definitivno je bio Mihovil Španja, koji je osvojio ukupno 4 medalje, 2 zlata, 2 srebra. Španja je na 400 slobodno i 100 prsno osvojio zlatne medalje i isplivao svjetske rekorde. Na 200 metara slobodno je bio drugi s novim europskim rekordom, dok je drugi bio i na 100 metara leđno. Medalje su za Hrvatsku još osvojili Kristijan Vincetić, broncu na 100 delfin, dok je Sanja Milojević bila treća na 5 km. Tako je, odmah prvi dan. Stvarno, to je zapravo utrka od koje sam ja najviše očekivao, ali eto, nisam očekivao medalju. Jer ipak je to je bilo drugo po jačini natjecanje poslije paraolimpijskih igara. Jedan si od najmlađih osvajača medalja u muškoj konkurenciji, naravno, za Hrvatsku. Da. Vi znate bolje, ja toliko ne pratim godišta, a meni to stvarno nije bitno. Što očekuješ od sljedeće sezone? Da li čekaš plasman za Peking, za London? Pa, naravno, očekujem sve najbolje, a sad šta bude, ja stvarno, eto, bilo bi glupo da ja sad prognoziram. Na 20 stupnja Celzijusa, ako se ne varam, brončana medalja na 5000 metara. Tako je, 5 km, 1 sat i 7 minuta u hladnoj vodi, ali išlo je dobro. Kakva je bila konkurencija? Jaka. Bila je cura koja pobjeđuje u svemu i ona je bila je prva, ali uspjela sam se dokopati medalje. Čestitam na rezultatu. Još samo nekoliko riječi. Ti si naša prva sportašica s invaliditetom koja živi i radi u Španjolskoj. Tako, da, idem u srednju školu i to mi je omogućilo da treniram dva puta dnevno i da postižem bolje rezultate. Predsjednice vlade za sport nedjeljom, molim vas, recite nam, predsjednice, će li biti rebalans za osvajanje sportskih medalja? Za njih uvijek mora biti novaca. A ovaj sada... Uvijek. A rebalans hoće li utjecati na sportaše?
Pa koliko ja znam, ne. Hvala. Naša ne, njima treba još dodati. Pogotovo para olimpijcima, to sigurno. Hrvatska ukupno zauzela 20. mjesto na ljestvici od 38 zemalja koje su u Nizozemskoj osvajale odličja, a najuspješniji su bili Ukrajinci sa 21 zlatom, 20 srebra i 17 brončanih medalja.